temeljni ciljevi Fondacije Baština duhovnosti su promicanje univerzalnih duhovnih vrijednosti proizašlih iz nebeske objave, pisanih postignuća čovjeka u okrilju objave i svih pozitivnih moralnih ljudskih vrlina i vrijednosti, te rad na svekolikom uzdizanju i reafirmaciji čovjeka, promoviranje racionalne i duhovne misli koju je iznjedrila islamska misao u njenom najboljem obliku, promoviranje kulturne baštine i znanstveno-umjetničke aktivnosti Bošnjaka, kao i drugih naroda sa kojima Bošnjaci stoljećima žive zajedno. Organiziranje kulturnih manifestacija, naučnih seminara, susreta, izložbi i promocija. Tu je i izdavačka djelatnost, objavljivanje knjiga, brošura i periodike. Organizovanje seminara i kurseva, pružanje podrške i pomoći pojedincima i institucijama koje se u okviru svoje djelatnosti podudaraju sa ciljevima fondacije. Nadamo se da će ovaj naš trud u ovom mraku posvemašnje poplave materialističkih učenja i pošasti moderne civilizacije koja prijeti svemu ljudskom i plemenitom, koja čovjeka svodi na životinsku razinu, gdje nema mjesta misli nadahnutoj Božjim apsolutom i sadržaju otkrovenja onostranog, da upalimo jednu svijeću i koliko toliko odagnamo ovaj mrak i osvjetlimo put ka vječnosti koji je pred nama. Svu nadu polažemo uzvišenog Boga i od njega tražimo pomoć.